Znači, kad govorimo o ostvarenju nekog projekta, idemo vidjeti šta smo se dogovorili, ajmo to napraviti. Držimo se dogovora. To je bilo najkraće, a sve ostalo je puno dulje. I opet ako to treba ono svesti na svega 3-4 stvari što je najvažnije za uspješan projekt, onda se to može prevesti u ovo. Hajdemo se dogovoriti, razgovarajmo. Što je to što želimo svi koji se prihvaćamo projekta, ma koliko nas bilo. Užasno, obavezno je da to zapišemo. Kad bi imali vremena se baviti komunikacijama međuljudski, vidjeli bismo koliko mi istu riječ na različite načine razumijemo. Čak i kad smo iste struke. A kamo li različitih struka? Probajte od pravnika dobiti da vam nešto odgovori sa da ili ne. Tko to uspije, plaćam večeru. Ono što je brzo, efikasno, učinkovito, jednostavno, jeftino, inženjeru, sasvim drugo znači ekonomisti ili pravniku. Da ne spominjemo filozofe ili povjesničare. Kad smo radili jedan projekt sa Institutom za povijest, onda je došao moj kolega Savo Očar, rekao, ali njima je jedinica za vrijeme mjesec. Kad se rekao, trebamo napraviti brzo, oni su rekli, da, da. I ja sam došao drugi tjedan, oni su se iščavali, jer njima brzo jedan mjesec. Oni su povjesničari. Zato je jako važno da zapišemo i što bolje objasnimo to je što smo se dogovorili. Druga jako važna stvar je, kad smo se dogovorili da ćemo nešto napraviti, kako ćemo provjeriti jesmo li uspjeli, je li to napravljeno? Ako se dogovorite sa mnom da ja vama obojam stan, osvježim zidove bojom, ili još gorije, da vam obojim prozore, da li to znači da ja moram skinuti okov s prozora, kvake, prije nego što bojam, ili ću bojati oko njih ili preko njih? Jedan detalj koji rezultira svađom, tužbama, a ponekad i razvodima brakova. Ja sam uređivao stan tako da sam kupio jedan mali susjedni i spojio ga bušići zid između njih. I kad su ulazili majstori, ja velim dobro, koji treba ispiliti 25 cm mirnog betona, ne znam šta me je natjeralo da ja na kraju razgovora pitam nešto o odnošenju tog betonskog bloka. Oni su mi pogledali, rekli, mi ne nosimo, mi pilimo. Jel, čekajte malo, ali vi ćete meni ostaviti 600 kg betonskog bloka u zidu na petom katu. Šta ću ja s tim? Kažu, ne znamo, mi pilimo zidove. Da bi ustanovio da ti njima moraš platiti, to ne možeš riješiti. Trebaš ga raspiliti po sredini i još. Da dobiješ 8 komada po 75 kg. Jer to jedino možeš nositi. Što zapravo, a oni naplaćuju po dužnom metru. Što zapravo znači da ti moraš platiti duplo više rezanje toga. Što nigdje nije bilo spomenuto. Znači, to je pitanje što trebaš razmišljati, a kako ćemo provjeriti jesmo li uspjeli? Za taj primjer, uspjeh glasi, ja ću moći, kad vi završite posao, ja ću moći s jedne strane zida prešetati na drugu stranu zida. To bi recimo bilo najjednostavnije opisati kako se mjeri uspjeh, najkraćim riječima. Što u trenutku, kad se zvao nekog da mi spili zid, jer zna da ja hoću spojiti dva stana, ja imam u svojoj glavi. Ona nema, ona u svojoj glavi ima dužne metre. Koliko hoćete, vertikalno, horizontalno, vertikalno i dole horizontalno. To zbroji, pomnoži, veli to toliko košta. Naravno da u ovom slučaju možemo malo provesti diskusiju, čekaj malo, jesu oni luđaci, mislim, pa znaju da ti nisi to pili zato hoćeš imati umjetnost u svom stanu, nego zato kad hoćeš prolaziti. Šta te zezaju, šta ti nisu odmah rekli. Ali, vjerujte mi da se u stvarnom životu, u industriji, strašno puno takvih problema dešava, zato što sam ja rekao, daj mi ispili zid, ti si rekao, dobro, ispili ću ti zid, a na koncu ja nisam dobio što sam htio, a on misli da je napravio sve uspješno. Jesmo mi razgovarali o buci, o prašini, o vodi, o svemu smo razgovarali, o statici, jel se to smije, ne smije, svim važnim stvarima smo razgovarali, o takvoj gluposti kao da li ću ja moći proći kroz zid, mi smo razgovarali. Ne? Znači, dogovorimo se kako ćemo provjeriti jesmo li uspjeli i opet to zapišimo. I na koncu provjerimo jesmo li uspjeli. Kad vam netko dođe i preda vam ovako knjigu i kaže, evo tu je dokumentacija,
vašeg softvera koji sam vam napravio, onda bismo morali pogledati je li to stvarno dokumentacija kako nama odgovara. Moramo učiniti taj mentalni napor. Znači, ovo su bila dva kratka, zanimljiva, vrlo mudra, pomalo možda šaljiva primjera koji je ključ uspješnog projekta. Prvi je, ajmo se dogovoriti i poštujmo što smo se dogovorili. E sad bi to stvarno funkcioniralo, ajmo zapisati što smo se dogovorili i ajmo se dogovoriti i zapisati kako ćemo provjeriti jesmo li uspjeli. Da smo mi stvarno se dobro dogovorili, ili mi razumijemo šta hoćemo postići i onda to provjerimo. Praktički ovo, ako ovo zapamtite i primjenjujete u životu, i ako ne dopustite da vam niti jedan šef zada, niti jedna mušterija naruči, da ni od koga ne kupite ili ne dogovorite nešto, ni s prijateljima piknik, ni nogač, a da niste ovo proveli. Ako to uspijete provesti u životu, bit ćete neuspješni ljudi koje ja poznajem. Svi problemi s projektima, od velikih milionskih do malih, hoćemo li raditi danas ručak ili idemo van u restoran? Idemo na nogač, idemo na skijanje. Od velikih do malih projektića padaju zato jer nismo ovo napravili. Nastaju svađe, nezadovoljstva, zamjeranja, tužbe, kazne. Samo zato što nismo se pobrinili ova četiri koraka. Sve ostalo je struka vođenja projekata, ovo je osnova. Ako to ne znamo, ako tom ne razmišljamo, sve može zaboraviti. Kad bi vi mogli u svakom projektu kojeg se poduhvatite, svake aktivnosti koje se primite, ovo riješiti. Bio to sam sa sobom da se dogovaraš sa ženom, prijateljima, šefom, dobavljačem, klijentom, bili biste najuspješniji ljudi koje ja poznam.